Dobrodošao u Sveti Petar u šumi. Naš Pavlinski samostan nalazi se u srcu Istre i ima preko 900 godina. A mi ga danas želimo obnoviti i vratiti mu prvotni sjaj. Samostan je duhovno gradilište koje posebno oživi kada dođu obitelji s djecom na šumovito ljeto. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dođi, Duše Sveti. Dragi moji, evo, nakon ovog šumovitog ljeta na koje zapravo nisam mislio doći, pun dojmova, Božjeg blagoslova, doticaja s Duhom Svetim, sa suprugom, to zapravo sam trebao poći puno prije. Ovaj tjedan proveden u Svetom Petru u šumi za mene je bio izvor mnogih milosti. Za mene i moju obitelj, a za moj brak pogotovo. Kroz svjedočanstva bračnih parova i kateheze učim kako bolje prepoznati Isusa u svojoj ženi, pa i u svojoj djeci. Jako sam uživala. Najbolje mi je bilo kateheza sa fratrom Matom. Danas svi radosno odlaze kući i dolazi do izražaja ona ja sam put i istina, slijedi me. Kada slomete, samo zovi me. Uključi se i ti u obnovu našeg samostana svojim prijateljstvom, radošću i bratskim prilogom. Dođi i primi blagoslov. Vidimo se!